Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Ruska agresija na Ukrajinu traje već 5. mjesec i nema naznaka da će uskoro okončati. Nakon što su osvojili Luhansk, ruska vojska je snage usmjerila ka oblasti Donjeck, gdje masovno bombarduju gradove u ovoj regiji. Nekadašnji ruski predsjednik Medvedev ponovo je zaprijetio nuklearnim oružjem. Ne stišava se ruska invazija na Ukrajinu. Ruske snage granatirale su centralnu pijacu u Slavanjsku u regiji Donjeck. Ukrajinske snage tvrde da su dvije osobe poginule, a 7 ranjeno. Ukrajinski guverner Pavel Kirilenko istakao je da su Rusi ciljano gađali pijacu kako bi bilo što više civilnih žrtava. Pozvao je i lokalno stanovništvo da se evakuiše prije nego bude prekasno. Dmitri Medvedev, bivši predsjednik Rusije i dugogodišnji saveznik ruskog predsjednika Vladimira Putina te aktuelni dopredsjednik Ruskog sigurnosnog vijeća objavio je duži tekst u kojem ismijava mogućnost da bilo ko iz Rusije završi na Međunarodnom sudu zbog napada na Ukrajinu. Pokušaje stvaranja sudova za takozvanu istragu ruskih operacija sam nazvao ludom. Ti prijedlozi nisu samo pravno ništavni. Ideja kažnjavanja zemlje koja ima najveći nuklearni arsenal je apsurd sama po sebi i potencijalno prijeti egzistenciji čovječanstva. U strahu od agresije i Latvija uvodi obavezni vojni rok. Sadašnji vojni sastav Litvanije dosegao je svoje granice. Istovremeno, nemamo razloga vjerovati da će Rusija promijeniti svoje ponašanje. Latvijski ministar odbrane Artis Pabriks istakao je također da će obavezni vojni rok, koji se odnosi samo na muškarce, biti vraćen 2023. godine. Kada će se i da li će se suditi Rusiji za invaziju na Ukrajinu, ostaje da se vidi. Kraj invazije, nažalost, još se ne nazire.